Grad Split je trebao biti centar svita. A centar svita u mom shvaćanju je grad koji vodi računa o svim svojim građanima, a najviše onima najranjivijima, a najviše to djeci. Da svi, svoje djeci pruži mogućnost da imaju jednake mogućnosti za razvoj. I u tom smislu jedna od ustanova koja brine o ranjivoj djeci je centar za autizam, koji danas se nalazi na dvije lokacije i radi u neadekvatnim uvjetima. Ima oko 80 korisnika, već ove godine će biti toliko upisanih novih korisnika da će cijeli taj prostor biti nedostatan da zadovolji sve potrebe korisnika. I zato je potrebno izgraditi novi centar za autizam. Već postoji projekt koji je izrađen zajedno sa sveučilištem, ja ga potpuno podupirem i obećajem da ću ga realizirati u sljedećem mandatu, da ćemo dovršiti taj projekt, aplicirati za europske fondove i zatim ga početi realizirati.